Ispričat ću vam priču o Božiću, priču koju mi je pričala moja baka, o nekoj posebnoj vedrini srca u božićno jutro, o mirisu domaćih kolača, o toploj peći i božićnoj jelki koju je donosio anđeo na Badnje večer. Ispričat ću vam kako je divno osjetiti zajedništvo obitelji i ljepotu blagdanskoga stola. Kako je baka svakoga Božića s nekim posebnim sjajem u očima gledala sve ono što je prenijela moje majci, o tome kako se nekada slavio Božić, o običajima koje nosimo u srcima i koje nikada ne smijemo zaboraviti. Kada sam bila mala, nisam još shvaćala, ali sada znam i osjećam da sve ono što je pričala moja baka ostaće duboko u mom srcu, jer Božić je sve ono što istinski ljubimo, darivajući radost svojim najbližima. Sretan Božić svima!